dan. Prije svega još jednom pohvale i zahvala Državnom uredu za reviziju na ovom izvještaju. I ovaj izvještaj je koristan kao što su bili i prethodni, barem u toj dimenziji, barem u tom smislu što više nitko ne može reći da nije znao za sve nepravilnosti, osobito u HERA-i. Na kraju, međutim, molim da mi dopustite i nekoliko riječi o Zagrebu i Zagrebačkom holdingu, kad ste već vi iz HDZ-a toliko inzistirali na tome. Zapanjujuća je vaša opterećenost Zagrebom. Kod svih tema i problema koje ovaj izvještaj otvara, kod svih problema, kraj svih problema koje imamo i vidimo u državnoj upravi, vi po sistemu držite lopova, vi ste duboko zabrinuti za što? Za Zagrebački holding. Zapanjujuća je i snishodljivost s kojom se vi obraćate jedni drugima. Tronuti, potreseni u svojoj brizi za Zagreb, s neprikrivenim pakosnim cinizmom. A zapanjujuća je pustoš u vašim mislima i još više u vašim srcima. U interesu javnosti, tek da demantiram podvale koje ste bili izrekli, reći ću samo nekoliko činjenica. Nakon niza godina holding ponovno posluje pozitivno. Zatekli smo prilikom dolaska na vlast, ili bolje rečeno upravljanje gradom Zagrebom, preko 1,1 milijardu eura konsolidiranog duga, od čega je samo ili čak preko 5 milijardi kuna bio dug holdinga. Zatekli smo holding kao poslovno, kadrovski i financijski devastirano poduzeće. Uspjeli smo reemitirati obveznicu od 305 milijuna eura, a da se isplati prethodna. Prethodna, emitirana još prije 6 godina, s namjerom da se taj novac utroši na obnovu vodne infrastrukture. Taj novac je otišao u vjetar, zahvaljujući i vašem aktivnom sudjelovanju u upravljanju gradom ili pak u uništavanju grada u proteklom razdoblju. Holding više nema dospjelih potraživanja grada. Nema. Kreditni rejting mu je u međuvremenu povećan 2 puta. Holding je kadrovski obnovljen. Preko 700 radnih, administrativnih radnih mjesta je zatvoreno. Sva ta radna mjesta su već popunjena ili će biti popunjena, odnosno njihovo popunjavanje u toku, radnicima u operativi. To je, ja mislim, najveće kadrovsko restrukturiranje nekog javnog poduzeća u Republici Hrvatskoj u ovom tisućljeću. I ukinuli smo agencijski rad. I sve komunalne usluge se svakodnevno unaprijeđuju. I sve bez povećanja cijena. To su vam činjenice. Činjenice, ma koliko se vi, HDZ-ovi junaci međusobnog repliciranja, trsili jedni drugi uvjeravati u suprotno. Možete uvjeravati jedni druge, možete uvjeravati ove kamere, ali tko vama vjeruje? Zahvaljujem.